ostanemo tu, nađi malo mjesta, sad ćemo se malo zagrijat. Ajmo, malo zagrijavanje treba. Ajmo lijepo nađi mjesta. Znači stani, širina stava, širina ramena. Stanemo lagano, vrti glavu u jednu stranu. Vrti. Znači danas od vas očekujemo da ova majica bude tamne boje kad lijepo otrčite, da date sve od sebe onu zadnju kap znoja. Druga strana. Dobro razgibaj, treba nam razgibavanje. Sad lagano s oba dvije ruke povucite bradu na prsa. Lagano istegnemo. Za to vrijeme bit će vam uzeti novčanik, tako da ništa ne brinite. Lijepo spustite glavu, zašmirite dok mi krademo novčanike. Drži bradu na prsima i dalje. Stegnemo vrat. Sad lagano izguraj bradu gore. Zatvorite usta, ima ptica. Smiješak je uvijek poželjan, istegni lagano. Istegni. Vidi dalje. Lijeva ruka, pučiš lagano desno uho na lijevu stranu i dlan desne ruke prema dolje. Znači dlan prema dolje, dlan desne ruke lagano osjeti desnu stranu vrata da istegneš. Ako ste sinkronizirani. Druga strana. I opet ste sinkronizirani, svaka čast. Kakva će ovo trka biti. Odlično, ramena prema naprijed. Razgivaj ramena, idemo prema naprijed. Dobili smo upute da vas treba jedno sat i pol zagrijat prije trke. Ajmo lagano unazad. Tako da probije oni prvi grašci znoja sa nosa i sa čela. Odlično, oba dvije ruke prema naprijed. Maši rukicama, malo se razmaknite. Naprijed. Tako, plako. Odlično, ajmo to u skoku napraviti. Ajde. Tako. Kako vas je lijepo vidjeti. Odlično, ajmo lijepo unazad. Razgibaj, dobro. Ajmo to isto u skoku. Tako. Ajmo kukovi. Vrti kukovima u jednu stranu. Vrti. Meša. Dobro razgibaj. Vrti. Još. Ajde Iva. Nisam rekao da promijeniš stranu. Sve vidi. Druga strana. Tako. Razgibaj dobro. Fino. Ajmo lijepo koljena unutra. Dobro razgibat. Koljena unutra. Još. Zadnjeg, dobra ti je ova torbica. Druga strana, idemo prema van. Na zeleno, baš idemo ovo pinki. Ne, šta je to, ljubičasto, roza. Odlično, ajmo lagano, jedna noga, druga. Suprotna noga, suprotna ruka, koljeno visoko, gore ravno. Ajmo, 10. Za kraj ćemo jedno 200 čučnjeva odraditi. 9, 8, 7, 6, ajmo gore. 5, 4, 3, 2. Sad stavimo jednu i drugu ruku ispred sebe i radimo zamah. Tako lijepo, osjeti trbuh. Kao na malo kroše bacamo. Prvo je, kontroliraju se dobri krošeji. Ajmo 10, 9, 8, 7, rade ruke. 6, 5, veliki zasuci. 4, 3, 2, digni ruke gore. Sad ćemo ići koljena. Maši rukicama. 10, laktove na vrh koljena. 9, 8, 7, 6, 5, odlični ste. 4, samo smiješak mi fali. 3, 2, 1, odlično. Stavimo ruke iza glave. Jutro je pa ćemo napraviti jedan good morning, lagano da leđaš, malo zagrijemo glavu gore, cijelo vrijeme gledaj prema gore. Tako, 10 minuta. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ajde još malo, 2, 1, sad ćemo lagano ispružiti oba dvije ruke. Znači ovako, jeći op. I suprotno, znači imamo ako lagano prema naprijed, pa se da neko ne dobije vritnjak. Ajmo 10, drži ruke gore. 9, 8, 7, 6. Iva, što te mama pustila da sama trčiš. 4,
3, sigurno je to negdje sakrivena. 2, sad pljesak između nogu. Svaki put se lagano nagni prema naprijed da osjetiš trbuh. Ajde još malo, još pol sata. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, rade ruke uz tijelo kao da trčiš. Ako leđa ravno, ovo se zove trčanje na suhom. Vale ti ovo najviše ovo. 10, rade ruke, 9, 8, 7, rade ruke ispred sebe, 6, 5, 4, 3, sad smo zagrali ruke, ajmo lagano noge. Kaže skoči, skočice, garava djevojčice, 10, 9, 8, 7, stavi ruke na kukove, 6, 5, 4, kakva sinkronizacija, sad zajedno, 3, 2, 1, ajmo gore. 10 dana, 9 minuta, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, lagano odmori prema naprijed, ispruži ruke, zadržati malo leđa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, ajmo ruke prema sebi, spoji lopatice. 10, 9, 8, 7, 6, 5, što si stala? 4, moraš se zagrijati, 3, mora malo probiti graške znoja. 2, 1, lagano čučemo dolje na lijevu nogu. Desno spustiš pored sebe, prsti su dolje na podu. Tako lijepo, zadrži, zadrži. Tako, sad treba i čuču. Sad lagano digni nogu gore, znači digni prste, lagano okreni se prema nozi, lagano istegni. Istegni. Kaže, ovako se nisam istezao još od srednje škole. Druga strana. Vidiš, to mi se sviđa. Pa šta nisi rekla da vodiš trening? Vodiš zagrijavanje? Onda dobro. Koji sport? Atletika. Eto, moje atletičarke, prste gore. Istegni još malo. Odlično. Ajmo lagano spusti dolje ruke, opusti ramena. Pusti ruke, opusti se. Istegni, opusti tijelo. Odlično, dignemo se gore. Sad ćemo lagano samo otvorimo jednu, dignemo gore. Desna van, lijeva gore, još malo da razgibamo prepone. Lijeva gore, desna van. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ide druga strana, desna gore, lijeva van. Ajmo lagano još istegnuti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i sad samo otvorimo sumu noge i lagano sjednemo i odmorimo. Drži, tako. Barem jedno sat vremena ovak držati. Zibaona, ajmo lagano. 10, 9, 8, 7, 6, 5, možeš, šire noge, 4, šire noge, 3, 2, 1, još lagano ruke, veliki brisat. Ako da sve zagrijemo i pregrijemo. 10, možeš digni ruke gore, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ajmo 20 komada zajedno. Čučnjevi, dolje uda, gore izdah. 3, 2, 1, ajmo lagano. 1, ma šta 20, 100, 2, 3, dolje uda, gore izdah. 4, disat. 5, sjedi na pete. 6, 7, 8, 9, 10 smo napravili. Ste spremni za 11, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, još jedan za vas. Tako fino, ruke gore,
Visoko digni se na prste i jedan ogroman pljesak za sve vas. Spremni ste? Ajmo jedna zajednička fotka, dođu ovdje u krug. Znači ja ću reći danas trčimo, a vi kažete Olympic Day run. Danas trčimo!